sljedećega tjedna. A mi ćemo sada progovoriti o školi koja postoji već 40 godina, djeluje u Zagrebu, američka škola. Američka škola svakog 10. listopada obilježava svoj dan, dan nacija i obitelji, uvijek je šareno i zanimljivo. I tako su u toj američkoj međunarodnoj školi njihovi učenici i nastavnici prošetali u različitim nošnjama, govoreći različitim jezicima i na taj način pokazali koliko nas ima na svijetu. Još dovoljno rano da se proglasi početkom školske godine, u Američkoj međunarodnoj školi u Zagrebu organizirali su Dan nacija i obitelji. Roditeljima radost, a djeci svečana obveza da predstave svoju zemlju nečim karakterističnim, odjećom i pozdravom. Tu je 39 djece iz različitih zemalja. Došli su i pozdravili na svojem jeziku. U ovoj školi smo se priključili sada, u 9. mjesecu, dvije cure, Lana i Mila, 9 i 5 godina. Jako su zadovoljne, uživaju u ovoj sredini jer je jako intenzivna, prijateljska atmosfera, ujedno postoje mogućnosti za učenje, za obrazovanje, druže se sa djecom iz cijelog svijeta i zapravo to je jedna prilika koju bi preporučila svakom roditelju koji može omogućiti svoje djeci da svakako proba. Mislim da je zajednica, taj duh suradnje između djece i učitelja, najbolje u ovoj školi. Američka međunarodna škola osnovana je 1966. godine. U vrtiću, osnovnoj i srednjoj školi borave i školuju se djeca od 3 do 18 godina. Akreditirala ju je organizacija za stjecanje međunarodne mature, International Baccalaureate Organization iz Ženeve, i jedina je škola u Hrvatskoj akreditirana u Sjedinjenim Američkim Državama. U školi je 260 učenika. Kurikulum je vrlo različit od onoga u hrvatskim školama. Nastavni dan traje od 8 do 15 sati, a mnogi se satovi održavaju i nakon toga. Kurikulum počinju od vrtića preko osnovne do srednje škole. Sva su djeca zajedno u ovoj zgradi. Učenici mogu birati predmet koji žele poslije podne, slikanje ili glazbu. Naši učenici maturiraju i nastavljaju na sveučilištima u Hrvatskoj i SAD-u, Kanadi, Europi i Aziji. Imamo učenike iz 39 zemalja. To su Ujedinjeni narodi u malom i vrlo sam ponosna što sam ravnateljica ove škole. Tako učenici, učitelji i roditelji s različitih strana svijeta povezuju različitosti u tolerantnu, multikulturalnu školsku zajednicu.